Nakon pauze nastavljamo s radom. Tačka broj 3 dnevnog reda, znači dostupne u istinama odluke u kriterijima za rangiranje na čelima izrade i načinu podnošenja investicijalnih projekata za izradu plana kapitalne investicije općine Zagreb. Molim izvjestitelja gospodina Čotarija da uvodi izlaganje. Neki će što možeš. Sljedeće, čitaj. Sve prisutne, cijelo vam pozdravljam. Nacrt odluke o izmjenama odluke o kriterijima za rangiranje na načelima izrade i načinu podnošenja investicionih projekata za izradu plana kapitalne investicije općine Zavidovići proistekao je iz zaključka općine Zavidovići, zaključka općinskog vijeća Zavidovići koji je donesen na drugoj sjednici održan 26.2.2021. godine. U obrazloženju odluke u poglavlju razlog za naše odluke navedeni su kriteriji koji su ukinuti i kriteriji koji su izmijenjeni te kriteriji koji se uvode znači prilikom ocjene projekata za plan kapitalne investicija. Obzirom se radi nacrtu ove odluke, ukoliko bude pitanja i određenih pojašnjenja, mi ćemo to razmatrati u sklopu javne rasprave, tako da neću ovom prilikom iznositi odgovore na to sljena pitanja, naravno što priređivač odluke zbog evo opravdanih razloga nije za nas prisutno na sjednici vijeća, pa ćemo sve to tretirati u sklopu javne rasprave koja će se provoditi po nacrtu odluke. Toliko hvala. Hvala vam lijepa, hvala na diskusiju, možda vi su dali. Još jednom pozdravljam. Pozdravio bi izmjenu člana 8 odluke o kriterijima za rangiranje projekata, a koji se direktno odnosi na kriterij za bodovanje. Sa jednom malom sugestijom jeste da se dio koji se odnosi na spremnost interesne strane na sufinansiranje projekata, ova ljestica koja se odnosi na bodovanje 3 boda, a koja kaže 80%, je po meni suvišna. Jer ako neki projekat od strane predlagača, mjesne zajednice, bilo koje udruženja građana ili interesne skupine je spreman finansirati 80%, onda smatram da nema potrebe da općina tu bilo šta dodatno odvaja sredstva. Takvi ljudi koji su spremni 80% finansirati i završit će tu taj projekat, znači ovdje da se smanji ovaj kriterij sa 80%, da zadnja granica bude 50%. Ali evo, ne znam, nastavio bi diskusiju kad je pitan ova odluka o kriterijima. Ne znam koliko vas je ovo pročitalo, mi smo oko ovoga raspravljali, čini mi se kolega Zajta, Dičeć, ponaviše. Sporan je član 7 odluke o kriterijima za rangiranje, načinima izrade i načinu podnošenja investicijnih projekata za izradu plana kapitalne investicije općine Zavidovići. Znači, ovdje je ono sve što smo mi pričali i tražili da bude nacrt o izmjeni ove odluke, pristupilo se samo u izmjenu članu 8 ove odluke, a mi smo potencirali da se mijenja spomni član 7 odluke, jer kažemo da i naše rasprave su išle u tom pravcu da treba izvršiti eliminaciju dijela stavova koji se tiču ovog člana 7, a to je kao, na primjer, nemate riješene imovinsko-pravne odnose, da bi mjesne zajednice ili predlagači projekata kojim je projekat 1/3 ili do pola vrijednosti ukupne investicije zahtijeva finansiranje projektne aktivnosti, mogli se prijaviti na i ući u plan kapitalnih investicija i brisati još jedan član, stav člana 7 koji kaže ko ne posjede investicijsku tehničku dokumentaciju, odobrenje za građenje, bit će eliminican iz ove odluke. Znači, vrlo važno je brisati dva kriterija ovdje koji su navedeni pod EIF, člana 7 odluke o kriterijima za rangiranje ili prilagoditi u smislu da kažemo da sam proces odobrenja za građenje i rješenja imovinsko-pravnih odnosa je u toku, a ne da eliminišemo predlagače projekata koji nisu obezbijedili projektnu dokumentaciju ili nisu riješili imovinsko-pravne odnose,
a žele da im općina Zarući sufinansira ili finansira projekat u cijelosti. Eto, toliko. Što su ne sjeći ukidanjem 4 od 9 kriterija koji su bili u prethodnoj odluci i primjenom vrijednosti boda za 5 kriterija koji su zadržani, odnosno promjenom vrijednosti boda za 5 kriterija koji su zadržani, došlo se do promjena u redoslijedu na listi prioriteta i mislim da nam to daje dodatnu obavezu da pokušamo raditi najbolju varijantu. Pogledat ćete kad sad novu redoslijed listu da je neko sa 3. mjesta prešao na 1., neko sa 1. otišao na 6., sa 5. na 2., sa 2. na 12. Smatram da je ovo rješenje bolje nego prošlo, bez obzira što će ovi što su otišli na 12., 6., 3. mjesto, jer tamo ste nam dali za cestovnu infrastrukturu raspored, ali niste za vodovodnu, kanalizacionu, ostale projekte na javnu raspravu, a vrlo zanimljivo bi bilo vidjeti kakav je redoslijed projekata po novim kriterijama za ovo. Dakle, smatram da je ovo kvalitetnije rješenje, ali bih ipak još nešto predložio u tom smislu da razmislimo o tome. I sam predlagač je promijenio svih 5 kriterija. 1., 2. i 3. kriterij od onih 5 što sad su važeći, a osjetno je promijen kriterij 4 i 5. Što je po meni dodatni kvalitet, ali ja bih ipak kriterij 5 koji se odnosi na sufinansiranje promijenio da ona vrijednost boda 20 bude 30. Malo ću još obrazložiti zašto je to tako. A mogući broj bodova, ono što tamo značate 0, 1, 2, 3, pa nema sufinansiranja, ima neke stvari koje su možda baš tako nelogične. Ajde da kažemo, kad nema samofinansiranja 0, to je u redu. Ali ako kažete da je od 0 do 20, jedan bod, ja ću uložiti jedan bod, uložit ću 1% i dobit ću 1 bod. Ja bih tu rekao da je od 10 do 20 jedan bod. Stavio bi 30 do 52 boda i 60 do 73 boda. Malo prije moj kolega reče 80% nema smisla zato što je to već gotova stvar. Ja bih onaj koji je 80% uložio stavio na prvo mjesto. Sve ako ga nešto ne isključuje adekvatno. Dakle, ako je 80% pa dajemo, podržimo što je 80% zajednica dobila. Evo. Dakle, kako god usvojimo ove kriterije, predlažem da napravimo odmah redoslijed listu i za cestovnu infrastrukturu, i za vodovod i kanalizaciju, i za javnu rasvjetu, i za ostalo, jer mislim da se tako tretiraju i projekti u našem onom planu, odnosno smo ga usvojili još mislim, na drugoj sjednici, i da onda oglasimo taj redoslijed koji će projekat biti urađen, da ga onda ne mijenjamo, da ga niko ne može promijeniti sem vijeća ili sem situacije da nema sredstava i neće biti urađeno. Na predlagaču bi sugerisao da pogleda onaj izraz za vrijednost B, jer ja zaista nisam mogao da dokučim da izbodujem nešto tamo. Dakle, ali vjerujem da je u onim projektima cestovne infrastrukture zaista dobro izbodovano sve. Međutim, jednostavno taj izraz B, ako smo ga stavili tamo u one kriterije kako se određuje 0 do 5, 0,5 do 1, jednostavno ili ste nešto zaboravili, jedan izraz, ili ja nisam znao, ali treba to popraviti, ali nema veze, vi ste, čini mi se, ipak dobro iskristalisali ovaj dio. Dakle, ja bi, ono što sam rekao, predložio taj član, taj peti kriterij, da malo razdijelimo ono malo drugačije, ovako kako sam rekao, i evo, sumiram to, da samo odjednom dođemo u situaciju da imamo projekte koje radimo i dok jedan projekat ne uradimo, da ga ne radimo bez nekog adekvatnog razloga, onaj drugi projekat. Ili možemo mi početi 2 ili 3, ali hajmo onda ta 2 ili 3 projekta, pa da bar nešto skinemo sa ovoga, sa liste godinama. Još bih rekao da je vrlo dobar kriterij 4, popravljan kriterij 4, da se iz godine u godinu ne ulaže u istu lokaciju, u isti projekat. Hvala vam lijepa, Šemso Pević.
Ovako, ja isto mislim da je ovaj kriterij bolji sada nego što je bio ranije. Prvi put sam na kraju vidio ovaj kriterij od ranije, na osnovu čega je izvršeno predlaganje za listu kapitalnih projekata za ovu godinu. I obrasci koji se koristili, iskreno ja i nisam ni koristio i zato neki projekti nisu ni ušli. Međutim, nije to toliko ni bitno. Ovdje, prvo što bi se složio sa Harisom kolegom ovdje u članku 7, ako već govorimo i ovim drugim, ali vraću se na ove kriterije, znači da napravim jednu malu pripremu. U članu 7 pod tačkom F kaže da ne mogu doći eliminatorani uslov da li ima investiciono tehničku dokumentaciju i odobrenje za građenje. U nijekom slučaju, po zakonu o prostornom uređenju i građenju za jednog kantona, objekti se ne mogu raditi bez građevinske dozvole, to je elementoran zakonski uslov, s tim što ovdje sam ja do sad primijetio da se pod stavku ne trebaju građevinske dozvole, podbacuju određeni projekti koji imaju određene vrijednosti. Znači, neki projekti za koje treba projektna dokumentacija, odobrenje za građenje nikad neće ovdje ući. Ti projekti su, ne znači da nisu vrijedni, znači neko je trebao da investira, odnosno vjerujem da se ovdje gura da to budu mjesne zajednice investitori koji su zainteresovani praktično da ti s vlastitim sredstvima tu projektnu dokumentaciju i građevinsku dozvolu pribavljaju, međutim taj kriterij ovdje po meni ne treba da bude. Njega treba izbaciti. Tačku E, gdje kaže nema riješeni imovinsko-pravni odnosi, postupak dobijanja građevinske dozvole podrazumijeva rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Određene stvari, tek se kad kreće taj proces, onda tek uočiš da određene parcele niti su na nekim vlasnicima koji su trenutno titulari, niti su dobro zavedeni, vodi se na nekim precima i tako dalje. Znači, ima smisla i ovaj kriterij E izbaciti, međutim, ključni po meni ovaj treba skinuti F i njega ubaciti ovdje u kriterije početne. A da se vratim sad na njih, znači pod broj 1 broj korisnika projekta je 30 bodova, odnosno 30 koeficijent važnost, kako ga već zovete. Zatim postignuti efekti 25, povezano sa strateškim dokumentima općine 20, ulaganje općine u projektnom području 15 i spremnost interesne stranke na sufinansiranje 20. Ja iskreno pokušavao sam da dešifrujem ovaj koeficijent B, postignuti efekat i specifična cijena koštanja projekta, nisam ga uspio dešifrovati. Šta je u suštini njegova svrha? Ne znam šta dobijamo parametrom tim. Ako je ovdje se još spominje u tom kriteriju, odnosno parametrima množenja, oduzimanja i dijeljenja, broj korisnika. Ako imamo broj korisnika u početnom kriteriju, onda spomeni ovaj kriterij broj 2 i nema nekog smisla. Ako je broj korisnika u kriteriju broj 1, mi ovdje cilj ovog kriterija, inače ovih kriterija trebalo bi da bude po meni, da broj korisnika bude ključni faktor. Koliko ljudi ima koristi od tog projekta. Dalje, treba da bude i povezano sa strateškim dokumentima, znači ima i to smisla da se plan određene grupe građana ili zainteresovanih članova povezuje sa strateškim dokumentima općine. Dalje, ima i presudan možda značaj ovaj član 4 gdje se po 3 ovaj stavlja, da nikako nije bilo ulaganja, množi se koeficijent, ali po meni ovdje nije koeficijent 15 dovoljno za tu vrijednost, za taj uslov. Trebalo bi ga po meni pojačati. I 5 broj, spremnost interesne strane za sufinanciranje. Mi ovdje, činim se, nekad u prošlim uslovima je bilo 5, sad je 20. Mi ovdje favorizujemo ljude, odnosno sredine koje imaju pare da investiraju, mi praktično njih guramo na ovoj rang listi da oni još više dobiju para. Mi trebamo ovdje gledati da ljudi koji nemaju sredstava mogu dobiti do sredstva za određene projekte koji su od njihovog interesa. Toga predlažem da se, to je moj prijedlog, da se spremnost interesne strane smanji sa 20 na 10. Da se ulaganje općine na projektnom području sa 15 poveća na 20, a da se
ovaj dio koji se broj korisnika sa 30 na 35 poveća, da dobije na važnost broj korisnika, i ovdje bi moj bio prijedlog, kažem, nije da ne bude uslov građevinska dozvola da je eliminatoran faktor, nego pod dva, da stavimo posjedovanje građevinske dozvole da ne, i tada da bude sa ne nula bodova, sa ne da jedan, i onda određeni koeficijent da se ovdje stavi, tako da bi projekti koji imaju dokumentaciju već dobili na značenju. I još jedna stvar ovdje što treba, to je po meni, opet kažem moje mišljenje, da se komisija koja vrši ovaj bodovanje projekata, umjesto da se imenuje općini načelnik, da imenuje općinsko vijeće. Toliko. Hvala, Fredrik, znači ću zove. Ja ću kratko da dam neki svoj doprinos, jer ovo je praktično i sastavni dio javne rasprave, današnje diskusije, i ja pozdravljam ove kriterije, jer mnogi vijeći su i tražili na neki način da se ovo desi. Evo, na putu smo da možda dođemo do pravog rješenja i na najbolji način što transparentnije i bolje dovedemo jel stvar do kraja. Ja bih samo predlagača upitao, u prijašnjoj odluci, dakle, koja datira, mi se čini, od 2019. da je u članu 2 pisalo opis kapitalnog projekta, pa tamo imate u stavu 4 minimalna vrijednost 10.000 projekta. Čini mi se da se ona u ovoj odluci, meni se čini, koliko sam ja ili nisam dobro pročitao, nigdje više ne pojavljuje. Jer se pojavljuje minimalna vrijednost projekta. Mislim da je i 10.000 nekakva, za mene, mala cifra. Ako je nekakav kapitalni, onda bi se rekli ne bi ga mogli nazvati kapitalnim u 10.000. Ne znam koliko je to onako validno da se može. Ako je po mom nekom rezonu kapitalni, onda bi trebao biti puno neka početna minimalna vrijednost veća, ako se može uvrsti u, dakle, kad bude prijedlog odluke da se vidi. Ali čini mi se da, ja sam ja čitao, ne znam ako neko od vas pročitao, čini mi se da u novoj ovoj odluci ne stoji minimalna vrijednost kapitalnog projekta. Evo, hvala. Hvala vam lijepo, Zahra Dičević. Evo, drago mi je da smo dobrim dijelom prepoznali problem ove odluke i da ona ide u formi nacrta, i drago mi naravno da se uključujemo u rasprave. Ovdje u većini slučajeva su predlagači, većini slučajeva, kažem, predlagači mjesne zajednice, i evo, volio bi da uđe u zapisnik, znači da prije samog kreiranja, nakon javne rasprave, da se pozovu i predsjednici mjesnih zajednica, kao što je to bilo i prošli puta, ovaj, pri kreiranju kriterija za samo bodovanje projekata. Ja ću biti vrlo kratak. Ovdje se spominjalo, kolega Hođić, Skejić, Fehrić, većinom spremnost interesne strane u sufinansiranju određenih projekata. Možda unazad jedna, dvije sedmice, ja sam uvijek stao na stranu onih građana koji će svojim ličnim sredstvima ulagati u projekte, a naravno da će općina, kanton ili neke organizacije sufinansirati. Ovdje bi samo u pitanju je spremnost interesne strane, moj bi prijedlog bio, znači, važnost projekta da se boduje sa 30, ne sa dosadašnjih 20, 25, koliko je bilo, da se sufinansiranje sredstva interesne strane do 20% neka stoji jedan bod, a sufinansiranje od 21 je bilo do 50, da to bude do 30%, a sufinansiranje sredstva interesne strane preko vrijednosti projekta znači 50% i više. Onda gdje građani saberu, znači, ako je potrebno za investiciju tog projekta 20.000, ako im, naravno, vlastiti sredstva obezbijede 10.000, da to i općina, naravno, ili kanton, već o kom nivou vlasti se radi, ili projektu, znači, sufinansira taj iznos, da jednostavno ne bi degradirali te građane. Evo, ako izdvoje svoja lična sredstva, naravno, treba im dati potporu i općina i kanton. Zahvaljujem. Hvala, jedan da se još neko javio diskusiju. Šimšić. Ma, nema veze što je diskusija.
Evo ja bih zamolio kolegu Avdićevića da se ne udaljava. Volio bih da postavim jedno pitanje koje se tiče ovog sufinansiranja. Poštujem i smatram poštovanim ulaganja lična građana, naročito na prostorima mjesnih zajednica koje ne pripadaju urbanim gradskim područjima. Sam postavio pitanje da li to znači onda da će pri ovakvim okolnostima iz ovog rangiranja i da će biti nisko rangirani mjesne zajednice, odnosno predstavnici mjesnih zajednica, odnosno područja koje gravitiraju gradskim urbanim zonama. Nekako mi, možda ćete mi pojasniti, možda sam u krivu, ali zato i postavljam pitanje, neće, znači, imat će taj eliminatorni kriterij sa tim sufinansiranjem. A ja možda smatram da je komunalna naknada i plaćanje od strane stanovništva urbanih područja jedan vid sufinansiranja za pospješenje komunalne infrastrukture u gradskim urbanim područjima. Pa samo bih volio tu neko pojašnjenje šta ste time htjeli da kažete. Da li će gradska područja, ja se izvinjavam ako možete slušati kad postavljamo pitanje. Pa dobro, za prijedlog. Vrlo ste kolegijalni, zahvaljujem vam na tome. Prvenstveno kolegi Zajiću da repliciram ovdje, nismo mi protiv toga. Ja sam za to da se određeni koeficijent uvede u financiranje, spremnost određene interesne grupe da se financira projekat. Međutim, taj kriterij ne smije biti favoriziran, odnosno nikad ljudi određeni koji ne mogu skupiti lovu pare za neke projekte neće nikad doći na listu. Zašto? Jer će se uvijek neko pojavljivati sa sredstvima i praktično šta radimo? Diskriminišemo ljude. Praktično njih još dublje guramo u ambiciju. Ne pomažemo i nego im odmažemo praktično. I druga stvar, ako već financiramo tu sredstva, evo, ja ću 50% ili 30%, kako se ta sredstva vodi? Ko je taj čovjek, kome, jer infrastrukturni objekti općinske općine praktično dobijaju na vrijednosti. Da li se ona prihvataju kao investicija? One bi trebali po pravilima, koliko ja razumijem, da budu uvrštena u budžet. Jer pripadaju praktično i donacije koje se dešavaju, one su sastavni dio budžeta u kalendarskoj godini. Ako je neko dao 3000 maraka, on treba da bude u budžetu predstavljen, bez obzira što ne ulaze ta sredstva, nego na određenom projektu izašla plaćeno u ime općine, jer se vodi općina kao investitor, po putevima, kanalizacijama i ostalo. Znači, nemam ništa protiv, ali ta sredstva trebaju biti transparentno i uložena u budžet, odnosno moraju da uđu na legalan način u financijski tok općine. Hvala. Ovo je samo jedan od kriterija. Ja ovdje nisam tražio da se gdje ima stanovnika 10.000 da se oni boduju sa nula. Šta ćemo sa gradskim mjesnim zajednicama koji imaju ogroman broj stanovnika? Naravno da su oni u prednosti u odnosu na ruralni dio. Ovdje se radi o jednom kriteriju. Znači, treba nagraditi one građane koji investiraju u projekte. To je pomjeranje ovdje samo u postotku. Ja ne vidim, ja nisam ovdje tražio da se smanji po broju stanovnika ili po bilo čemu drugom. Znači, ovdje je samo spremnost interesne strane u sufinansiranju projekta. Znam šta to predstavlja problem. Ko to brani i ostalom stanovništvu da se organizuje i da učestvuje u projektu? Niko. Ko neće da učestvuje, ne treba ni da gradi. Što se tiče, evo ovdje u pojašnjenju u tabeli, molim vas da čitate, znači, materijale, nije samo da se izađe za govornicu onako da se priča. Pod tačkom 5 spremnost interesne strane u sufinansiranju, pa zadnjo desno, bodovanje ovog kriterija će se vršiti na osnovu pisane izjave subjekta i člana 11 stav 1 ove odluke, a novčana sredstva će se položiti na namjenski račun općine Zavidovići.
prije početka realizacije, u slučaju da su finansiranje projekta izostane, odustaje se od realizacije projekta. Ovdje je situacija, znači, jasna. Ona strana koja su financira, znači, mora imati ove dokaze. Mislim da je ovdje, nisam uopšte htio u svojom diskusiju, znači, radi se samo kriteriju. Ostali kriteriji po meni su ok, samo uključiti predsjednike mjesnih zajednica, evo, kolege vijećnike, znači, da poboljšamo. Ne vidimo uopšte razlog šta je to ako neko odluči da niko to ne brani, evo kar ne brani niko, može svaku rad ko je spreman. A sjediti, očekivati, od tog nema ništa. Što se ne smije ići diskusije na povrde? Kao prvo, hoću da naglasim važnost ovih diskusija i dobro je da čujemo bilo ko šta misli. Ja ne kažem da sam pravu kad sam rekao. Ali da bi mi donosili jedan sud o prijedlogu, mi bismo trebali imati uvijek bodovnu listu kad kažemo da povećavamo. Ako pogledate projekat broj 8, koji je, znači, evo, mjesna zajednica Kleksa na Alcija ulici, bili su na 8. mjestu. Kad je bilo staro bodova, imali su 5 bodova umjesto sadašnjih 20. Oni su još nisu pomagli ni sa mjesta, a 50% se trebalo financirati. Nikad nije došlo na prvo mjesto. Sa mojim kriterijima. Sa mojim kriterijem. Oni bi došli možda četvrtog, pa bi nekad dočekali. Nije tu. Evo, još nešto. Kad sam rekao da prijedlog, šta god usvojimo, da dođe prijedlog i da prije nego usvojimo, vidimo bodovnu listu 20 projekata cestovne infrastrukture, 15 projekata vodovoda, tamo će posebno biti gužva jer su veliki projekti, specifična težina puno utiče, mi je sad ne možemo ni uopšte obrazlagati. Ja nisam sposoban da obrazložim specifično koštanje. Zato sam rekao što na izraz B, meni fali jedna zagrada, kad mi fali zagrada, ja ne znam s čim ću množiti. Ali, evo, to je drugo. I još nešto o važnosti ovom. Tačno je, uopšte ne želim da repliciram, ne javljam se ni za jednu repliku, kažemo. Znači, zaista poštujem, evo, ja i Igor nismo o tom razgovarali, iz iste stranke dolazimo i normalno je, možda sam ja negdje na granici da podržim, ajde da kažem, po čemu to selo hoće finansirati, a grad neće. U projektu 35.000, gdje ima 5.000 stanovnika koji koriste, ili 3.000 stanovnika, ono je specifično koštanje je i onaj 30, već je dalo prvo mjesto ovome. Ovaj što se financira može samo na drugu. Evo to, kad bismo vidjeli redoslijed, kad povećamo sad na ovih mojih 30, odnosno kad bi spustili sa Fehrićevih 15, vidjeli bismo gdje, jel to stvar, koji kriterij baca na prvo mjesto koga? Naravno da je najvažniji kriterij masovnost, učestvuje. Možda i ta masovnost, evo, ne mora, nek gradu možda ovdje damo da taj, po drugoj formuli bod, zato što on i najviše doprinosi tim sredstvima, evo. Ali, kad bismo mi napravili da 10 ljudi iz jednog sela u naredne 2 godine ne dođe u grad, mi bi napravili plus. A ovako ćemo reći, pa evo, došli su, nema veze, šta će nam, jel tako. Ja gledam samo, znači, apsolutno treba sve kriterije i nemojte da brždamo samom odlukom. Nekam, mi ovo smo 26. februara rekli da ćemo ovom raditi. Mislim, ako ne donesemo dobre kriterije, džaba smo izgubili vrijeme. Jer javna rasprava je, naravno, treba u prošloj javnoj raspravi koja je bila, niko nije došao, nije vijećnika, nije, i to je, evo, ajmo, ako smo zainteresovani, dođemo, pa recimo, ali još jednom ponavljam, onog trenutka, kada po usvojenim kriterijima budemo vidjeli redoslijed liste projekata koji su bili prvi i 20, mi ćemo onda moći da znamo, jesmo mi to previše rasturili, nemojmo da 20 projekat dođe na prvu, a ovdje 12 došao, ne znam, nije na drugu, prvi na 6 i tako dalje. Hvala, lijepa, Petrić, repetar, jel? Jel se javili, Replika u formi jest, ali konkretno ne mogu reći. Htio sam ovo reći, da lista projekata koji mi napravimo, znači ona je, koliko sam ja negdje pročitao, na 5 godina, pa svake godine pravi nove tumbaju, pravi se novi redoslijed. Ovim kriterijima lista postaje trajna i objekti koji se pojavljaju, oni se rangiraju i uvrštavaju, ne čeka se, znači, neki novi kriterij ostalo, nego jednostavno po samim kriterijima oni svrstavaju se na poziciju koja im odgovara i redoslijed kako ide. Time ćemo pojednostaviti sam proces izvođenja i kandidovanja tih kapitalnih investicija. Hvala. Hvala lijepa, da se nema rada za riječ. Ukoliko se nema odgovora. Thank you.
nema, zaključuje raspravu, te predlažem sljedeći zaključak. Općinsko vijeće Zagreb prihvaća nacrt odluke o kriterijima za revidiranje na čijoj izradi načinu podnošenja investicionih projekata za izradu plana kapitalnih investicija općine Zagreb. Nacrt odluke o kriterijima za revidiranje na čijoj izradi načinu podnošenja investicionih projekata za izradu plana kapitalnih investicija općine Zagreb upućuje se na javnu raspravu koja će se održati u velikoj sali općine Zagreb, a čiji teren održavanja će utvrditi služba za upravu ekonomskih poslova i poduzetništva uz obavezno poštivanje epidemioloških mjera. Zadužuje se služba za upravu ekonomskih poslova i poduzetništva da u periodu od 30 dana organizuje provođenje javne rasprave putem sredstava javnog informisanja, web stranice općine Zagreb, udruženja građana, javnih ustanova, mjesnih zajednica i političkih organizacija u kojim će se primati pisani prijedlozi, rješenja i sugestije. O rezultatima javne rasprave i pretresu na sjednici općinskog vijeća služba za upravu ekonomskih poslova i poduzetništva dužna je podnijeti izvještaj općinskom načelniku i općinskom vijeću. Općinski načelnik će prilikom utvrđivanja prijedloga odluke o kriterijima za revidiranje načelima izrade i načinu podnošenja investicionih projekata za izradu plana kapitalnih investicija općine Zagrebići uzeti u obzir primjedbe i mišljenja sadržane u izvještaju službe za upravu ekonomskih poslova i poduzetništva, kao i mišljenja prijedloga iznijeta tokom pretresa na općinskom vijeću, te će obrazložiti razloge zbog kojih eventualno nije prihvatio pojedini prijedlog i mišljenja koji su iznijeti u javnoj raspravi. O realizaciji ovog zaključka starat će se služba za upravu poljoprivrede, vodoprivrede i komunalnih poslova i stručna služba općinskog vijeća Zagrebić. Otvaram raspravu za zaključku. Da se neko javlja? Zaključujem raspravu. Koje je za usvajanje predloženog zaključka? Protiv? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je zaključak sa 29 glasova za, protiv ništa uzdržanih, ništa usvojen, da se nacrt odluke upućuje na javnu raspravu. Tačka 4. Prijedlog odluke o prodaji nekretnine označene kao katastarska čestica 606/4 katastarska općina Zagrebići neposrednom nagodbom radi oblikovanja građevinske čestice. Molim izvjestioca za uvodno izlaganje gospodina Sinanovića. Vijeće kaže, da li treba ovo izlaganje? Ne treba. Otvaram raspravu. Da li neko želi diskutovati? Vojnica, izvolite. Uvaženo radno predsjedništvo, kolege vijećnici, predstavnici medija, sve vas srdačno selamim i pozdravljam. Evo ovako, nekako kad pita se za treba li uvodno izlaganje, ne je red da neko sa strane vikne, ne treba, znači trebamo se svi usaglasiti da ili ne. Evo, to je onako jedna primjedba. Kad je u pitanju, dakle, prodaja zemljišta, imam ovdje jedno pitanje samo za pomoćnika načelnika. S obzirom da radim evo kao profesor u tom internatu, dakle već zadnjih godinu dana, i u Zenici, i radio sam u Sarajevu, u Zavdovićima, dakle oni imaju internate širom BiH. I mi znamo da tu dolaze učenici koji imaju besplatno dakle, spavanje, hranu, radionice i sl. Dakle, i učenici pojedini koji su borali u internatu, već i znam, sad su vrhunski dakle, studenti, neki su se već zaposlili, dakle, završili visoke škole. Neki učenici kad su dolazili u internat, dakle imali su problemi kod kuće i sa roditeljima, dakle nisu jednostavno zanemarivali su školu, dolaskom u internat oni su bili kao preporođeni, vjerujte, znači znam iskustvo iz tri grada, a tako isto iskustvo imamo ovdje i u Zavdovićima. Oni su se dakle obratili, odnosno prvi puta kad su kupili plac, parcela je bila KČ 606/1, površine je 694 kvadratna metra i tad su oni se jel, izjasnili da namjeravaju izgraditi internat. Međutim, nakon tog nekog izvjesnog vremena, dakle kad im je reklo da mogu graditi internat, rečeno je da se moraju pomjeriti 4 metra prema tom zemljištu općinskom koje je sad u prodaju ovdje. E sad me zanima zašto su oni u tom periodu, dakle ako je sve bilo ispunjeno, zašto je nakon nekog vremena njima kazano da se moraju pomjeriti 4 metra i sad da ulaze u to općinsko zemljište, naravno sad su primorani da bi dobili građevinsku dozvolu kupiti ovih 113 kvadrata zemljišta. Samo pitanje, ako može odgovoriti. Hvala. Hvala, lijepo da se još nekada s diskusijom. Ima odgovor? Izvolite, gospodin Sinanović.
Assalamu alaikum i dobar dan svim prisutnima kao i građanima koji prate ovu sjednicu. Ovako, odgovor na ovo pitanje je vrlo jednostavan. Znači, regulacionim planom se planiraju građevinske parcele koje se najčešće ne poklapaju sa katastarskim parcelama. I građevinska dozvola može se dati samo prema građevinskoj parceli. Znači, ta parcela koju su oni imali u svom vlasništvu nije se poklapala sa građevinskom parcelom i objektom kako je planiran regulacionim planom. I ovo je način da se formira građevinska parcela koja će kasnije postati jedinstvena katastarska i da se taj projekat može završiti. Hvala lijepa. Hvala lijepa za diskusiju. Ukoliko se niko ne javlja, zaključujem raspravu. Koja je za usvajanje prijedloga odluke o prodaji nekretnina označenih kao katastarska čestica 606/4 Gradska općina Zavidović neposrednom pogodbom da bi oblikovane građevinske čestice? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je se 29 glasova za, protiv ništa, uzdržani ništa, prijedlog odluke o prodaji nekretnina označenih kao katastarska čestica 606. Katastarska općina Zavidović neposredno pogotovo radi oblikovanje građevinske čestice usvojene. Prelazimo na tačku 5 dnevnog reda, prijedlog odluke o dodjeli mandata sljedećim kvalifikovanim kandidatom za člana savjeta mjesne zajednice Vaših Kona. Ima li potrebe za uvodnje izlaganje? Naknadno klube vam je dostavljeno izjašnjenje predsjednika savjeta mjesne zajednice Vaših Kona na ostavku člana savjeta mjesne zajednice Vaših Kona broj 74/21 od 14. septembra 2021. godine. Otvaram raspravu, da li neko želi diskutovati? Ako ne, zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o dodjeli mandata sljedećim kvalifikovanim kandidatom za člana savjeta mjesne zajednice Vaših Kona? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je prijedlog odluke o dodjeli mandata sljedećim kvalifikovanim kandidatom za člana savjeta mjesne zajednice Vaših Kona sa 29 glasova za, protiv, ništa uzdržani, ništa usvojeno. Prelazimo na tačku 6 dnevnog reda, prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinske službe za upravu općine Zavidović. Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinske službe za upravu općine Zavidović u skladu sa članom 130 stav 1 poslovnika o radu općinskog vijeća Zavidović predloženo da se raspravlja po skraćenom postupku. Otvaram raspravu po skraćenom postupku. Da li neko želi diskutovati da su potrebna pojašnjenja izvjestioca? Izvolite se vići. Ovo je rasprava po skraćenom postupku. Ne. Da li neko želi diskutovati po skraćenom postupku? Zaključujem raspravu, dajem na izjašnjenje. Da li prihvatate da se predmetna tačka raspravlja po skraćenom postupku? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je predložena tačka sa 25 glasova za, protiv ništa, uzdržanih 4, prihvaćena da se raspravlja po skraćenom postupku. Općinski načelnik je podnio amandman na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinske službe za upravu općine Zavidovići i isti postaje sastavni dio prijedloga odluke. Predmetni amandman vam je dostavljen, ima li potrebe da čita? Amandman općinskog načelnika. U članku 9. prijedloga odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskih službi za upravu općine Zavidović stav 1 mijenja se i glasi. U dosadašnjem članu 3a riječi vrše poslove obračuna naknade i praćenja naplate sredstava po osnovu korištenja građevinskog zemljišta zamjenjuju se riječima vrši poslove obračuna komunalne naknade, naknade za zauzimanje javnih površina i naknade za postavljanje reklama i panoa i vrši praćenje naplate sredstava po osnovu navedenih naknada. Molim izvjestioca za uvodno izlaganje, izvolite. Prijedlog odluke o izmjenama dopunama odluke o osnivanju općinskih službi za upravu općine Zavidović ima da cilj za promjenu i organizaciju rada općinskih službi i broja općinskih službi koje su osnovane odlukom općinskog vijeća. Prema sadašnjem strukturi općinskih službi za upravu imamo 6 općinskih službi. Predlaže se, to imamo, znači služba za upravu ekonomskih poslova i poduzetništva, služba za upravu društvenih djelatnosti i opću upravu,
služba za upravo pitanja boraca, raseljenih lica i izbjeglica, služba za upravo geodetskih imovinsko-pravnih poslova i urbanizma, služba za upravo civilne zaštite i služba za upravo poljoprivrede i komunalnih poslova. Razlozi predloženom izmjenama i dopunom odluke imali bi 7 općinskih službi, s tim da bi služba za upravo, sadašnja služba za upravo ekonomskih poslova i poduzetništva bila podijeljena, da se tako izrazim, na 2 općinske, nove općinske službe. Bila bi služba za upravo privrede, lokalni razvoj, infrastrukturu i međunarodnu suradnju i služba za upravo financija, budžet i trezor. Međutim, zakonske odredbe koje se tiču interne revizije, u suštini to je trebala biti osnovna intencija izmjene, znači ove odluke. Nadalje se trebalo doći do spajanja službe za upravu društvenih djelatnosti i opću upravu sa službom za upravo pitanja boraca, raseljenih lica. Na ovaj način bi smanjili, jel, u stvari imali isti broj službi, ali bi imali drugačiju organizaciju poslova unutar ovih službi. Međutim, dodatnom analizom zakona o internoj reviziji i upitima koje smo slali federalnoj harmonizacijskoj jedinici vezano za internu reviziju, dobili smo odgovore iz kojih zaključujemo da općina Zavdeći mora formirati općinsku službu za internu reviziju. Prema citiranoj odredbi zakona o internoj reviziji, rukovodilac takve službe mora biti direktno odgovoran načelniku. I samo toga, znači, proizilazimo da ipak tu službu moramo formirati kao, u stvari tu jedinicu za internu reviziju moramo formirati kao općinsku službu, jer ne možemo je tretirati u okviru kao jednog odsjeka unutar službe za financije, na primjer. Također, iz zakonskih odredbi smo zaključili da se toj službi ne može pridodati niti jedan drugi poslov, nego samo da poslov interne revizije s obzirom na njezinu neovisnost u prilikom ocjene i vršenja poslova interne revizije. Uglavnom, to je suština ovih izmjena i dopuna. Normalno, uskoristili smo priliku da određene nadležnosti poboljšavamo u službi kako ne bi došlo do sukoba, na negativnog sukoba nadležnosti, odnosno da se određeni poslovi ne izvršavaju. Ono što još treba naglasiti jeste došlo do usklađivanja ove odluke sa zakonom principa lokalne samouprave prilikom izrade pravilnika o unutrašnjoj organizaciji, gdje je po važećem zakonu organizacija organa uprave federaciji općinski načelnik bio dužan da traži saglasnost od općinskog vijeća na pravilnik unutrašnje organizacije. Međutim, lex specialis zakon o lokalnoj samoupravi Federacije Bosne i Hercegovine je propisao da te poslove načelnik samostalno izvršava, znači donosi samostalno bez saglasnosti vijeća. Otprilike to su suštine izmjena. Zašto smo se opredijelili da ovo ne ide u ravnu raspravu? To što se ovo tiče rada općinskog vijeća i rada i sindikalne organizacije koje smo pribavili pozitivno mišljenje. Ovo što sam zaboravio isto također napomenuti, a što je isto važno, vezano za službu za internu reviziju, da je federalni ministar donio, znači, i objavljen u službenom novinama federacije broj 49/20 pravilnik o kriterijima uspostave jedinica za internu reviziju javnom sektoru Federacije Bosne i Hercegovine, gdje u članu 13 stav 1 tačka 37 propisao da općina Zavdeći mora imati jedinicu za internu reviziju kao organizacioni oblik. Ranije je to bilo samo radno mjesto, znači dok ovaj pravilnik nije donesen, tako da moramo formirati ovu organizacionu jedinicu. Obrazloženje odluke nastojali smo da detaljno sve tekstualno popratimo ove razloge za izmjenu ove odluke. Obzirom da često normativna tehnika bude suhoparna i često bude teško razumljiva kada se primjenjuje na propise, tako da smo u obrazloženju odluke naveli kako bi izgledala, znači, slijedila odluka kada bi se ova izmjene dopune usvojile. Koliko bude potrebno još pitanja i pojašnjenja, spreman da se odgovorim odmah. Hvala. Hvala vam lijepa, da se otvara raspravu, da se javim za diskusiju. Sljedeći. Ne moram ja uvijek prvi probijat led. A još ovdje vijesnika. Pa se ja ne javim, čini mi se da bi se i rasprava zaključila.
jasno se da uočiti da kada je u pitanju ova tačka dnevnog reda, je li da službu za ekonomska pitanja poduzetništvo raščlanjujemo na dodatne dvije službe, na jednu finansije, na drugu na internu reviziju, i da se evo gasi služba za pitanje boraca. Ali ono što je problem, barem za mene, jeste da osnivanjem dodatne službe, jedna se gasi, a dvije na neki način osnivamo, opterećujemo budžet općine Zajedoći za minimalnu platu jednog pomoćnika načelnika. Tako, morat ćemo uposliti još jednog pomoćnika načelnika, ali imamo jednu službu više. Nismo ni kao klub protiv upošljavanja osoba na deficitarne pozicije kroz službu za urbanizam, kroz rane inspekcijske poslove gdje treba ljudi, naravno nismo protiv toga, ali smatramo da ovakav jedna organizacija je ponajviše prostor za stvaranje terena za nova stranačka upošljavanja. Smatram da evo da je ovakva jedna reorganizacija planirana nesrazmjerna sa raspoloživim sredstvima općine Zajedoći i sa našim nametnutim budžetom, a i budžetom narednih godina, ali da je direktno srazmjerna sa porastim apetitom na nova stranačka upošljavanja. Dozvolite mi, sad ne smijem pričati ni o tome, nemojte, molim vas. A to je moj stav. Imate predsjedavajuća, imate situacija, evo, 2-3 zadnja uposlena u općinske službe, sve sa stranačkih lista. Da šutim na tom, da na to šutim. Ima smisla, nemojte me oko toga osporavati. Smatram da bi bilo potrebno izvršiti reorganizaciju unutar postojeće službe, evo kad je u pitanju služba za ekonomska pitanja, upravu poduzetništva, čitave ove godine ova služba je radila na ovom principu i da bi moglo da se odradi u smislu da interna revizija bude kao organizacioni oblik u sastavu službe koja već postoji, da se ne ide sa novim pomoćnikom načelnika. Jedna pomoćnik načelnika plata 2.500 maraka u neto iznosu, u bruto iznosu, to vam je preko 4.000 maraka, puta 12, 71 maraka. Dodatno opterećenje na budžet općine Zajedoći. Kojim sredstvima mi da to plaćamo? Pa već su plate uposlenika i materijalni troškovi kroz budžet jednogodišnji budžet, preko 40%. Šta će ostati vas? Šta će ostati za građane općine Zajedoći za projekte? Evo, kada je u pitanju preporuke ureda za reviziju, tako da se napravi novi jedinica, kao, da se osnovi jedinica kao organizacioni oblik, jel interna revizija, na neki način, evo, mi to prihvatamo, ali nismo Bogom prihvatali kad je pitanju preporuka ureda za reviziju da se razmata financijskim izvještajima i preporukama. Nešto što nam štima uzmemo, ono što nam ne štima odbacimo. U ovom slučaju nam štima jer nam treba i nova upošljavanja novi naši stranički kadrov. Eto, toliko je svi zbog svega ovog navedenog, naravno da ne želim da prihvatim ovu tačku dnevnog reda i zaista neću glasiti. Da se još neka je za diskusiju, prijedno se za vas. Mislim da ovaj prijedlog ide korak naprijed, znači idemo prema boljim stvarima, neko što trenutno imamo. Bez obzira, hoćemo da zapošljavamo, ko će doći, to u stvar nije naša, imaju ljudi koji provode redovne procedure, slažem se ovdje. Služba za ekonomske poslove je bila preopterećena koliko sam ja vidio i ovim činom činim se da ih malo rasterećujemo. Hoćemo izveštaje dnevne, hoćemo mjesečne, hoćemo da sve znamo što se tamo dešava, ne mogu tamo dva čovjeka da to rade. Znači, problem
budžeta i ostali, treba jedna služba da se brine isto tako. I ovo poduzetništvo i ostalo, po mene ono koliko sam ja uspio tamo da vidim u kontaktima s njima poslovnim, uglavnom, mislim da ovo ide stvar naprijed. Druga stvar, za mene je bilo i nelogično da općinska administracija nema službu kontrole ili revizije. To je, svaka institucija ima tu službu i ne vidim pozitivno i trebamo ovo podržati. Ja mislim da idemo u pravom smjeru. Jedino što ovdje nisam ja vidio, a to bi možda trebalo pridodati, ili je trebalo u samom prijedlogu odluke, koliko koja služba će imati ljudi, koliko smo, koji, šta je tu novo, šta je ne, kakva je razlika između po broju uposlenika i šta ima možda, možda općinska administracija ima i na raspolaganju ljude koji su tamo već iz postojeće strukture, iz postojećeg asortimana ljudi, međutim, taj izvještaj ovdje nema. Po meni to nedostaje, ja ću podržat ću ovaj dio koji se odnosi na formiranje i tako da u svakom slučaju pohvaljujem. Hvala vam lijepa, javlja se još neko za diskusiju. Sljedeći, izvolite. Razmatrajući materijale, činilo se meni da služba za internu reviziju nije tako decidno zahtjevana i obavezna. Jel? Ako jest, onda ja u ovom trenutku nemam pravi plan, jer mi je u startu se činilo da 7 službi da je previše. Jedan pomoćnik nosi svoj kabinet, nosi svoju sekretaricu, nosi, ne znam ja, dosta troškova i trebalo bi možda tu službu za internu reviziju koja, pitanje koliko sad radnika treba da ima, da se to u suštini, kako ćemo sad imati službu za internu reviziju u rangu službe za ekonomske poslove, odnosno službe za privredu. Služba za privredu koja je od ovog trenutka vodila pola opštine, bilo kod nje, jel, sad smo je ovo rasteretili. Ja sam se nadao da će ta služba za reviziju moći se prikačiti za budžet, ako sad ne može, to je onda problem. Ali treba sve poduzeti da ta služba ne bude, znači sad njom rukovodim načelnik direktno, da ipak ne može da bude u rangu službe za privredu i ona još 3 segmenta koji su joj dali, ili sada za društvene djelatnosti, opću upravu i boračku zaštitu, a činilo nam se uvijek da je ovaj korak trebalo napraviti još davno, da se može sumirati, dakle, služba za društvene djelatnosti mogla se još malo ojačati, mogli smo jednu službu manje imati prije, evo kao što sad imamo. Naravno, nije to bio prilika jer je to u pitanju boračka zaštita, nije samostalna služba, ali evo sad vidim tamo nema izbjeglica, jel to znači da će njima niko neće baviti ili će one biti, pošto je bila boračka zaštita i služba za izbjeglice. Sad ne vidim tamo u nazivu opće uprave, ili će ona pripasti općoj upravi. Nekada je u sekretarijatu za opću upravu bile su i društvene djelatnosti, i privredne, i izbjeglice, i borci. Dakle, ovim ćemo ipak teretiti budžet, treba vidjeti da ta služba za internu reviziju bude služba ne sa malim s, sa s koje imati. Ako sad imamo jednog ili dva radnika za internu reviziju, nemojmo sada da to stigne službu za društvene djelatnosti ili nešto, jer onda ćemo stvarno imati velike troškove. Znači, ovo što kažete, ako je zaista obavezno imati službu za reviziju, treba obratiti pažnju kolika će ona biti. A inače sam mislio da se predodaje službi za financije tu. Hvala lijepo, ja da se još neko za diskusiju. Knjažević. Ja ću samo ukratko, ako je reorganizacija službi i poboljšanje na tom planu, jel, na zadovoljstvo građana i potreba građana, onda nemam ništa protiv. Međutim, čini mi se da ima ovdje i mene čudi da Šemso Ferić nije pročitao, čini mi se na kraju da ona i financijski efekti ove odluke ima, tačno piše da se diže broj zaposlenih za 100 na 106, to je za ovu godinu 153.888 treba novi para obezbijeti u budžetu, bruto, a iduće godine 355.062 marke, znači za iduću godinu bruto.
Malo smo u raskoraku sa onim što smo pričali jel, o prethodnoj tačci o izvršenju budžeta za prvi 6 mjeseci. Imamo jako puno financijskih problema. Ne znam da li je ovakav zahvat trebao da bude i da li su potrebe ovolike, ja ne mogu da ulazim u to. Naravno da je riječ o principu, ja mislim da u principu su to državni službenici i namještenici koji naravno se primaju po konkursu. Ne mogu reći da neko možda nema i utjecaja na prijem ljudi i ovlaštenja i načelnika i službi i tako dalje i tako dalje. Mislim da je veliki zahvat, mislim da nije trebao glasati protiv zato što je išao po skraćenom postupku. Mislim da ovom je trebalo puno više razgovarati, možda bi se puno kvalitetnije ova odluka mogla provesti ili da mi imamo utjecaj na nju, čini mi se da je ovo prebrzo i da mi praktično smo dovedeni pred svršen čin. Hvala. Ja bih završila s diskusijom. Koliko se ne javlja, zaključujem raspravu. Koje se usvajanje prijedloga odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskih službi za upravu općine Zavičić? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskih službi za upravu općine Zavičić sa 18 glasova za, protiv 6 suzdržanih, ništa usvojeno. Prelazimo na tačku 7 dnevnog reda. Prijedlog odluke o davanju mišljenja poslovne prostorije vlasništva općine Zavičić i mjesnoj zajednici Potuča. Ima li potrebe za izlaganje? Otvaram raspravu. Ko želi češće? Zaključujem raspravu. Koje je usvajanje prijedloga odluke o davanju mišljenja poslovne prostorije vlasništva općine Zavičić i mjesnoj zajednici Potuča? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije vlasništva općine Zavičić i mjesne zajednice Vozuća za 22 glasa za, protiv ništa uzdržanih, ništa usvojeno. Tačka 8 dnevnog reda. Prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije vlasništvo općine Zavičić i mjesne zajednice Pašin Konak. Općinski načelnik je podnio amandman na prijedlog odluke i isti postaje sastavni dio prijedloga odluke. Predmetni amandman vam je dostavljen. Ima li potrebe da ga čitam? Ima li potrebe za uvodno izlaganje? Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije vlasništvo općine Zavičić i mjesne zajednice Pašin Konak? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije vlasništva općine Zavičić i mjesne zajednice Pašin Konak sa 23 glasa za, protiv ništa uzdržanih, ništa usvojeno. Tačka 9 dnevnog reda. Prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije vlasništva općine Zavičić i mjesne zajednice Gostović. Ima li potrebe za uvodno izlaganje? Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije vlasništva općine Zavičić i mjesne zajednice Pašin Konak? Postavit će, izvinjavam se. Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije u vlasništvu općine Zavičić i mjesnoj zajednici Gostović sa 23 glasa za, protiv ništa uzdržanih, ništa usvojeno. Tačka 10 dnevnog reda. Prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije u vlasništvu općine Zavičić i mjesnoj zajednici Breznik. Ima li potrebe za uvodnim izlaganjem? Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije u vlasništvu općine Zavičić i mjesnoj zajednici Breznik? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije u vlasništvu općine Zavičić i mjesne zajednice Breznik sa 23 glasa za, protiv ništa uzdržanih, ništa usvojeno. Tačka 11 dnevnog reda. Prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovnih prostorija u vlasništvu općine Zavičić i javnom preduzeću prema pošta d.o.o. Sarajevo centar pošta Zenica. Ima li potrebe za uvodnim izlaganjem? Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju na korištenje poslovne prostorije vlasništva općine Zavičić javnom preduzeću prema pošta d.o.o. Sarajevo centar pošta Zenica? Protiv? Suzdržani? Konstatujem da je prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovnih prostorija vlasništva općine Zavičić javnom preduzeću prema pošta d.o.o. Sarajevo centar pošta Zenica usvojen sa 23 glasa za, protiv ništa uzdržanih, ništa. Tačka 12 dnevnog reda.
Prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovnih prostorija u vlasništvu općine Zagreb i javno preduzeće prema poštari u Sarajevo centar Pošta Zenica. Ima li potrebe za uvodnim izlaganjem? Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu koje za usvajanje prijedloga odluke o davanju na korištenje poslovnih prostorija u vlasništvu općine Zagreb i javno preduzeće prema poštari u Sarajevo centar Pošta Zenica. Protiv? Zagreb, da li ste digli ruku za prijedlog? Protiv? Konstatujem da je prijedlog odluke o davanju na korištenje poslovnih prostorija u vlasništvu općine Zagreb i javnom preduzeću Prima Pošta d.o.o. Sarajevo centar Pošta Zenica sa 23 glasa za, protiv, više, uzdržanih, ništa, usvojeno. Pauza u trajanju 15 minuta.